Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Vrijednosti dionica u Europi danas su pale nakon što su ministri financija zemalja eurozone poručili Grčkoj da neće dobiti nove milijarde dolara pomoći sve dok grčki parlament ne odobri nove mjere štednje. Grčka dužnička kriza i danas potresa financijski svijet. Naime, na sastanku u Luksemburgu 17 ministara financija zemalja eurozone odbilo je odobriti novu pomoć Grčkoj sve dok ona ne usvoji dodatne proračunske rezove. Grčki premijer traži žurnu akciju parlamenta uz upozorenje da zemlji prijeti bankrot ako ne dobije stranu pomoć. Sinoć su ministri financija 7 industrijski najrazvijenijih zemalja održali izvanrednu telefonsku konferenciju o izbjegavanju dublje krize. Na sastanku skupine G7 prije 2 tjedna, predsjednik Barack Obama izdvojio je Njemačku kao ključnu zemlju odgovornu za sprečavanje nekontrolirane spirale državnih bankrota u Europi. U međuvremenu milijuni Grka prosvjeduju zbog toga što se od njih traže nova odricanja. Na središnjem Atenskom trgu prosvjeduje se već gotovo mjesec dana. Nose se natpisi sljedećeg sadržaja: mi ništa ne dugujemo, nećemo ništa prodati i nećemo ništa platiti. Ovdje u Sjedinjenim Državama dvostranačko povjerenstvo na čelu s potpredsjednikom John Bidenom još je 5. svibnja započelo rad na postizanju kompromisa oko podizanja granice državnog zaduživanja. Ona sada iznosi 14 bilijuna i 300 milijardi dolara, no za sada nema značajnih rezultata. Republikanci traže milijarde dolara u proračunskim rezovima, a demokrati se opiru značajnim promjenama u programu državnog zdravstvenog osiguranja za starije građane Medicare. Taj program inače jedan je od najvećih dugoročnih generatora američkog duga. U Arizoni vatrogasne ekipe pokušavaju staviti pod kontrolu najveći požar u povijesti te američke savezne države. Već sada ova godina rekordna je po opožarenoj površini od 17.400 četvornih kilometara. Tom Tidwell, direktor američkih šuma, kaže da postoje savršeni uvjeti za požare. What we're seeing is prolonged droughts. Imamo dugotrajne suše te druge vremenske ekstreme. U Arizoni tisuće vatrogasaca pokušava uspostaviti kontrolu nad 2 požara. Olujni vjetar posljednjih dana potpomogao je širenju požara na Novi Meksiko, a dim se proširio na još nekoliko saveznih država. Ovaj požar vidljiv je čak iz svemira. U sušom pogođenom istočnom Teksasu također veliki požar, jedan od najvećih ikada u tom području sjeverno od Houstona. U još 7 država vlasti i građani imaju istu poruku: trebamo kišu. Izdvajanja Amerikanaca u humanitarne svrhe povećala su se prošle godine na gotovo 291 milijardu dolara. Tome su prethodile 2 godine naglog pada uslijed ekonomske recesije. Donacije pojedinaca u 2010. porasle su za 2,7%, a korporacija za 10%. Amerikanci u prosjeku doniraju oko 2% od raspoloživog osobnog prihoda. Nije tajna da se žene suočavaju s pritiskom društva da izgube na tjelesnoj težini, no novost je da se one, kako izgleda, suočavaju s tim pritiskom u sve ranijoj životnoj dobi. Naime, jedno novo istraživanje utvrdilo je da djevojčice u dobi od svega 3 godine brinu da su gojazne. 6-godišnja Taylor zdrava je i aktivna djevojčica iz predgrađa Houstona. Njena majka kaže da je ostala šokirana kad se prije nekih godinu dana Taylor vratila iz škole te joj ispričala kako ju je jedna vršnjakinja pitala zašto je ona debela. Pedijatri kažu da s obzirom na visinu i težinu Taylor uopće nije gojazna. Poruke o gojaznosti stižu sa svih strana društva, često i od roditelja koji pred djecom govore kako oni sami moraju smršaviti. Stručnjaci se pribojavaju da bi se briga djece oko viška kilograma u njihovoj kasnijoj životnoj dobi mogla pretvoriti u razne poremećaje u prehrani. Na kraju emisije idemo u Las Vegas, gdje je izabrana nova Miss Sjedinjenih Država, 21-godišnja manekenka Alisa Campanella iz Los Angelesa. Ona će predstavljati Sjedinjene Države na natjecanju za Miss Universe 12. rujna u Sao Paulo, Brazilu. Prošle godine titulu najljepše na svijetu ponijela je predstavnica Meksika. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala vam što ste bili s nama. Doviđenje.